Deranja je predsjednica uprave Pulskog Tehnomonta, nagrađena je zbog izuzetnih rezultata u povezivanju gospodarstva Poljske i Hrvatske. Izabrano je 100 poljskih ambasadorica i mi smo imale izuzetnu čast da budemo u tih 10 upravo iz Hrvatske da nas proglase počasnim ambasadoricama ženskog poduzetništva Republike Poljske. Jasna Jaklin Majetić, predsjednica Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Pula, nagradu je primila nakon što je u više navrata bila organizator i inicijator Hrvatsko-Poljske gospodarske suradnje. Na kongresu je u ime Ministarstva poduzetništva i obrta Republike Hrvatske sudjelovala pomoćnica ministra Zdenka Lončar, koja je, među ostalim, informirala o načinima poticanja ženskog poduzetništva u Hrvatskoj i konkretnim mjerama od strane ministarstva.